Фрейзи вас оставил. Е, добре, каже, ой, леко. Кода му е 16, а не 35. Давайте. Бежи. Че така тук? Бежи в лута, слика. Да, мати, я види, не се да съм те клал. Я не съм мога, уст. Знаеш како люди живе на терену? Као ми, например. Овде, ко баракама запруđе или травно. Нема се жди окупат. To je sramota. 14 godina radim ovdje. 14 godina. Ali to je sramota. Iđi nađi, otvori pipe, pogledaj, svud. Ovdje, brat, ovdje, tamo, tamo. Džima vruće vode. Ne meš doći. A radim. 14 godina. Znači, nema si iđi okupat ovdje. Dođi. Hoću, dobro. Navrati se dole. Vaše nastambe, stvarno, šta misliš, zašto nam nisu dali da snimamo, kako živite, kako izgledaju te vaše sobice? Pa nisu dali da snimamo, da je to dobro, oni bi vas pustili da snimate, nema šta. Da je dobro biti u baraci, bilo bi pola Zagreba u barakama, ne bi mi pravili stanove. Kako se čovjek osjeća kad gradi jedan grad, pravi stanove, a jedan čovjek mi je tamo rekao 34 godine u baraci, znaš barakama živite? Znaš kako se osjeća, samo u sebi mučiš i razmišljaš. I na kraju krajeva kad sve sastaviš, nema od tog ništa. Radi pa koliko naplatiš i voljno si. Kako vidiš svoje sutra je? No, nema šta gledat, sad sam ja u najkraćem smislu objasnio. Radi još par dana, godinu koju, jednu, dvije. Traži kući bliže ako imaš, ako nemaš. Sati, 4:30, 5 je već. Šta ćete danas? 7:30 radimo. Šta ćemo, ništa. Čeka sutra dan. Drugi dan za posao.
A u svoje slobodno vrijeme? Koristimo najviše tu. Mm. Ono, ako imamo nekad pare, izađemo vani, ako nemaš, onda sediš tu i što. Mm. Ti stanuješ tu, je? Stanujem. A kako izgleda to, baš ne izgleda blistano? Kao što vidite. Mm. Šta da vam kažem više? Jel se ne ide u grad zato što se nema novaca ili zato što... No, idemo u grad i nekad imaš novaca, nekad i nemaš. U grad se ide normalno, ali ne baš svaki dan. Mm-hmm. Koliko je plaća? Dan. Koliko je plaća? Zavisi ko je na kakvom radnom mjestu. Mm-hmm. Što ti radiš? Ja sam kao smetlar, mm-hmm. čistač ulice. Mm-hmm. Koliko ti plaća? Pa 4 milijuna najviše. Mm-hmm. Više se ne može dobiti. I šta sa 4 milijuna? Šta, pošaljem kući, ženi, ono sebi. Odakle si oprosti? Gradačac, uh-huh. Bosna. Kako to da si došao u Zagreb? Pa fino, tamo nisam mogao dobiti posao, onda moraš negdje raditi, da bi nešto zaradio, da mogu živiti. Je teško? Pa teško, jest. Normalno da je teško. Nisi sa familijom, od kuće si. Kako gledaju Zagrebčani na tebe? Čujete, zavisi... Kakav čovjek nađe kraj tebe? Kakav je to prolaznik, da li je... Je li teško u Zagrebu? Čujete, u Zagrebu je teško izaći na kraj svojim plaćama ovako. Jer... Ti si isto ovdje, stanuješ u ovim barakama? Stanem tu u ovoj barakama. Inače, iz Bosne jesam, odozgo sam došao tu, tako tu se radi. Koliko od plaće uzimaju za baraku i za hranih se isto ovdje, za ne? Hranim se. Imamo jedan obed, jedan gablec. Jedan obrok. Jedan obrok imamo tu u firmi. Sad ne bi znao tačno koliko uzme od plaće za stan. Negdje 160.000 mislim da je za mjesečno stanovanje. Ti si iz Bosne, tamo si vjerojatno živio u boljim uvjetima nego što živiš ovdje. Skoro jesam. U boljim uvjetima. Jer tu sam invalidnost zaradio u ovoj firmi. Tu sam već 10 godina. Invalid sam 3. kategorije, bio sam mlazničar i tako sam nastradao. Što ti radiš sada? Radnik ispostave na najnižem poslu. Plaća ti koliko? Pa nekdo 4 milijuna. Imaš obitelj? Imam ženu i 2 djece. Oni su ti u Bosni? U Bosni. Tak mjesečno odemo jedan put doma. Najviše. Kako je kad se vratiš? Veselje? Veselje kad dođemo kući, a kad dođemo ovdje, drugačije, moraš dinar svoj rasporediti, na što ćeš ga potrošiti, misliti, šta ćeš njim napraviti. Ako izađeš negdje malo više u grad, potrošiš, onda ne može se na kraj izaći. Praktički ne izlaziš uopće? Pa izađem po potrebi. Tako. Kako bi izgledalo da su ti žena i djeca ovdje? Pa bilo bi lakše, kad smo svi skup. Ovako je teško, putovanje čovjeka ubije pa mi se i ne ide baš svaki put doma. Jer treba prestajati neko vrijeme od Zagreba do Bosne. Do... Postoji uopće šansa da ti žena i djeca dođu vam? E to ne bi mogu izdržavati s ovom plaćom. I kako misliš o sutrašnjici? Pa ja se mislim. Mislim se da bi napustio ovu firmu, jer ne mogu izaći na kraj. Ja bi je napustio da nisam invalid, a sad prosto sam invalid, nemam kud. Moram biti tu. Imaš ti prijatelja u Zagrebu? Pa prijatelja ima. Ako imaš para, imaš prijatelja. Ako nemaš para, nemaš ni prijatelja. Znači, nemaš prijatelja? Pa, faktički, mislim ne da nemam prijatelja, imam prijatelja. To su sve tvoji drugovi odavde? Tu koji jesmo. Tako. Nekog Zagrebčanina mladoga. Pa ima prijatelja tu u firmi koji smo družni, gdje se nađemo u gradu, pozdravimo svi tamo. Thank you.
Imao sve što druge nisu, ti si mi zvezde skinuo sa neba. A ona ljubo, ono si otradao, bez pozdrava. Ne može da dato, uzimno što ja. Za mene grad Zagreb isto kao i u Bosni, isto su ljudi dobri, mislim, prema meni. Za mene grad Zagreb vrlo dobar grad. Mislim što prije da se vratim tamo, da ne radim više ovdje. Ovdje radim 5 godina u Zagrebu, ali ne možeš ti tu ništa ni zaraditi, ni uštediti prema ovoj svojoj daljini. A plaća je mala. A nas troje treba da živimo od toga. Ja sam KV zidar, imam 6. grupu, zaradim 3,5 do 4 miliona. Ako radim 9-10 sati, možda subotu i nedelju. Pa izađeš u grad, kamo ideš? To je ovaj grad, veliki grad, milijun ljudi me prihvaćaju. Ovako će ima najbolja priroda u parku, malo da se odmorim, sjednem i gledam kako raja cuga tamo pred kafićima. Se osjećaš malo teško? Kako ne se osjećaš? Ne odeš kući po mjesec dana, imaš ženu, dijete, svoju porodicu. Malo zaradiš, kreniš kući nakon mjesec dana, malo popiješ, malo zaradio, nasikiro se. Pa nije ni čudo ako nešto se desi ovako, kad ti neko dobaci nešto ili ga udariš ili nema veze. Pa ima veze, pa sigurno. Kako to da si došao? Zašto si došao? Pa došao tu da radim i tako. Što nije bilo posla tamo dolje? Pa nije. Teško, u Bosni tamo teško se može posao naći, ovdje je lakše i tako, imao sam tu nekih poznanika i preko njih sam tu došao. A da nije bilo, možda i tu teško bi došao. A što radiš točno ovdje? Pa betonirac sam. Uh-huh. Betonirac, evo radim, gradilište ovdje. Jesi isplati biti betonirac? Pa, je, moraš, ako nema ništa drugo, moraš to biti. Koliko ti je plaća? Pa ne znam, ja sam sad iz vojske došao. Aha. Godinu dana, nisam tu bio. Ti si isto betonirac, je? Da. Koliko je plaća betonirac? Pa, prošli mjesec baš nisam imao puni fond i tako, bio sam na bolovanju, nešto na neplaćenom pošto je bila zima. A inače, tu oko 3 miliona. Kad misliš o svom životu u Zagrebu, je li ima gorčine u tom razmišljenju? O, mora biti, ima sigurno. A zašto? Dok moram tu biti odvojen od kuće i od djece i svoje i žene i tako, eto. Šta ti ovaj grad pruža? Ti pruža išta ovaj grad? Pa pruža, eto, dok moram raditi u njim, pruža mi je to sve. Pruža posao? A da, posao. Moram raditi, inače radim ja 3. smjenu po noći. Na. Ti si noćna smjena? Noćna, da. Što radiš ti? Perem na sisterni sam ja. I stalno si noćna smjena ili to? Stalno, evo, 6-7 godina tako kako sam po noći. Kako to živjeti na opačkoj, u stvari? Pa čuj, malo se to koji navikne, a riječemo koja je prva smjena, pa dođu noći, on ne mre to naviknuti, riječemo, znaš, jer ne može spavat i ne ide, tako sve ne ide redovno to, znaš. Ja riječemo, u večerac imam 12:30 i danas sam riječem spavam do 9-10 sati, ne mreš opet dalje spavat, je.
ustanem tamo, ručam, i o tome sve riječ na 24 sata dva puta. Jesi ti zadovoljan svojim životom? Kako će biti zadovoljan? Jesi imam ženu i djete u Bosni, ja tu moram se povuca po im barakama, prljavim i to. Onda, a da odim tamo, nemam posla, onak, moram tu nekako. Da duše nemam ni ovdje baš kakve koristi, velika, moram, bar za hljav da imam. Da, mislim, ne osjećaš korist od svog posla? Pa ne, kako će imat? Prije rećem, ja tu moram danas tri put da jedem, moram neko izaći u grad, jebi. Šta je tu, 4 milijuna to ode za čas, jebi. Izađeš kamo, kad nešto malo uspiješ uštediti? Pa normalno da izađem, kad imam recimo, sve je to slabo. Kako izgleda tvoja zabava, čim se ti zabavljaš? Ničim. Ovako, tu po barakama hoda. Neka slučajno izađem u grad, tako kino i... Jesmo to kino? Pa moram, onda kako ja tu potrošim, šta će žena i djete iskokići u Bosnu. Kakvi su Zagrebčani? Ili imaš nekih prijatelja? Ima prijatelja, ima i gledajte ko... Pogotovo, mislim kad si na radnom mjestu, gledajte ko Cucka upijedila. Razivite, pravice. A mislim, ima tu, mislim, ima i naši Bosanaca, ima takvi ljudi, ima svakakve. Mislim, ne volite niko vidjeti na ulici, recimo, kad se one žute uniforme. Kad nisi u uniformi, je li isto gledaju na tebe? Malo gledaju, zato što ne znaju ko sam, je, šta sam. Da. Kad ideš doma? Pa idem kad dobim slobodno vremena. Kad ćeš sad ići opet? No, za jedno 10-15 dana. A kad? 2 dana i opet nazad. Kad ležiš ovdje u ovim barakama, kako se sjećaš svoje Tuzle? Kako? Sjećam se, osjećam se nenormalan, jebiga. Sjediš, razmišljaš, zamišlji nijet, znate kako, kada čovjek zamišlji. Imate tamo u barakama i tuš, imate kade, nemate? Da, imamo tuševe. 4 je inače u jednoj baraci. Do sad je bilo malo loše. Sad, u zadnje vrijeme, dobili smo nekog novog šefa. Zamijenio ovog, pa malo bolje poslije izgleda. Ne znam da li će to i nas koštat, ali ja volim da mi košta, ali da mi je udobnije i ljepše. Ti nisi sezonski radnik, ti si u stalnom radnom odnosu, da? Da, radim. Reci mi, kako je sa omladinskom organizacijom? Jeste uključeni? Uopće imate li neke veze? A član sam omladinske organizacije, Saveza socijalističke omladine Hrvatske u pogonu ABT. Uh-huh. Kako rade ti mladi? Rješavaju probleme, jel čine nešto da vam bude bolje? Pa, rješavaju neke, ali... Ne mi sada frazama odgovarati, nego reci stvarno kako jeste. Jeste učinili nešto konkretno? Kako da vam kažem, učinili jesmo, izvode se mnoge akcije lokalne po gradu, po gradilištima smo dosta puta bili na sabiranju spojnica i ovih žabica koje su jako skupe, a radnici na njih manje gledaju. Se brinete o standardu, o životu, o kvaliteti života? Pa, slabo. Kako je sa kulturnim životom? Sa kulturnim životom. To, Miki, to je naše. Hajde, živim!
A, za oficir, za zato što... A, u razeru, prava. Evo ti pista. Ne? Ej, ovdje si pogriješio, ne znaš igra čovječe, vidiš. Ja žabu Asa bazio prošli put. Ma nisi ti za igru, čovječe, kaki? Ovdje što radim, meni nas prosto, gledaj. Pa gubimo mi sada, ne? Gori gubi. Skupi 100% plaća 20. Ovo je lovi. Nema lovi. Nije. Nestane lovi. Čovjek je povučen sam u sebi onako i jedan traži. Nezgodno. Dalje. Nikad mi nećemo završiti kad ti vičeš dalje, čovječe. Neće. Ne budi uporan. Igraš. Ima moje tako lepo djeluje, ne, ali šta je trefa ruk? Ko je zvao? Pa da mogu bar nekako živjeti, da ne krepem odavljete. Malo tu, djeca malo popomažem, ženu, vjeti. Kolika su ti djeca? Ma, jedno, dvije godine, jedno, četiri. Šta će oni? Šta će, ako mogu ići u školu, ako budem imao financije za u školu, ako ne budem, ko i ja, jete. Pa, ne znam ni sam sad šta da vam kažem. Poželio bih najbolje da budem sretan čovjek, to. A sad jesi li sad sretan? Pa, nisam baš najsretniji, ali dobro i to. Thank you.